Znači, vaša reakcija na odluku vlade Hrvatske da ne pusti Aleksandra Vučića u privatne posjete Zenovcu i Pakracu. Je li to dobra odluka? To je sigurno dobra odluka zato što jedan dužnosnik na tako visokoj razini ne može tek tako dolaziti u privatni posjet Republici Hrvatskoj, pogotovo kada vidimo notu koju je Republika Srbija poslala Republici Hrvatskoj, gdje vidimo i pravu intenciju njegovog posjeta koja nije odavanje pijeteta žrtvama, nego ima isključivo politički karakter, signaliziranja vrline i nekih i netočnih podataka koji se tiču Jasenovca da bi se alarmiralo vlastito biračko tijelo. Međutim, također treba istaknuti da se ovo na neki način može podvesti i pod misiju spašavanja vojnika Radmana nakon debakla naše vanjske politike u ključnom strateškom pitanju, a to je izbornog zakona u BiH. Sada imamo ministra koji odjednom istupa u prvi plan i brine se za strateške interese Republike Hrvatske kada se govori o odnosu Srbije i Hrvatske i našoj vanjskoj politici. Međutim, naše pitanje njemu i vladi Republike Hrvatske i dalje ostaje isto. Ukoliko ćemo doista govoriti o odnosima Republike Srbije i Republike Hrvatske, kada će konačno sazvati ono što bi po zakonu morali, a to je povjerenstvo koje je tu za praćenje provedbe poglavlja 23 i 24 Europske unije, odnosno koje prati razvoj pravnog okvira u Republici Srbiji i sprečava Republiku Srbiju da osniva takozvani mini Hag, da on djeluje i traži od Republike Srbije, odnosno uvjetuje rješavanje pitanja nestalih i brojna druga otvorena pitanja s Republikom Hrvatskom prije ulaska u Europsku uniju. Dakle, dokle god hrvatska vanjska politika ne sazove povjerenstvo koje po zakonu mora, a koje će rješavati sporna pitanja s Republikom Srbijom, naš ministar se nema što busati u prsa time da je doista nešto konkretno, dugoročno učinio po pitanju odnosa Republike Srbije i Republike Hrvatske i zaštite naših interesa. Kada kažete spašavanje vojnika Radmana, tu mislite da je to nekad ugovorena provokacija Hrvatske i Srbije ili je Hrvatska zajašila na valu srpske provokacije? Nije dogovorena, ali sigurno nije neobično da je ministar nakon što je bila rasprava o njegovom opozivu u Hrvatskom saboru ovako istupio da bi popravio svoj opravdano narušeni imidž u javnosti iz dva razloga. Jedan je što nije ostvario naš ključni interes zaštite prava Hrvata u BiH kroz promjenu izbornog zakonodavstva, a drugi je što sada ovdje deklarativno brani se Vučiću posjet, a ne saziva se povjerenstvo koje bi doista razriješilo sporna pitanja s Republikom Srbijom i zaštitilo naše interese koji se tiču ratnih stradanja, pitanja nestalih, mini Haga i svega ostalo. Zadnje pitanje, odmah jučer stiglo je službeni zahtjev Srbije da Vučić posjeti Jasenovac do 17. rujna. Kako Hrvatska treba odgovoriti na taj službeni zahtjev? Ovisi o tome na koji je način službeni zahtjev formuliran. Ukoliko je riječ o ozbiljnom službenom zahtjevu, onda Hrvatska naravno da će vjerojatno taj zahtjev prihvatiti. Ukoliko je riječ opet o nekom politiziranju i iskrivljavanju povijesnih činjenica, onda Republika Hrvatska treba dobro razmisliti na koji će način može postupiti. Može li se vjerovati Vučiću da neće biti iskrivljavanja činjenica u Jasenovcu? Teško da mu se može vjerovati, on je već kroz diplomatsku notu pokazao što će činiti i na koji način će postupati. Međutim, mi njega ne možemo spriječiti da nešto govori. Ali kroz sve službene kanale i u svim službenim dokumentima mi takva stajališta ne možemo podržati jer bi im onda dali i legitimitet na službenoj razini.